Cijenjene moje stranačke kolegice i kolege, dragi prijatelji, predsjedniče središnjeg odbora, doktore Rimac, kolegice i kolege u radnom predsjedništvu i svi vi koji ste danas odvojili svoje vrijeme da biste došli iz različitih i udaljenih krajeva i možda u nekom trenutku misleći da radite nebitnu stvar, što ste danas ovdje i što sudjelujete u radu 6. izbornog sabora, iskreno vam hvala. Danas ste vidjeli ovdje da smo mi cijenjena stranka, da smo imali značajan broj gostiju, imali bismo i puno više da smo željeli zvati, nego smo procijenili tko su one stranke i partneri koji s nama surađuju, s kojima moramo surađivati, ma šta god mi mislili o njima. Današnji odziv na sabor je značajan, današnji odziv na sabor je onakav kakav smo očekivali, usprkos područjima koja nisu došla danas na sabor, usprkos svim turbulencijama i problemima koje smo imali, mi moramo iz ovoga izići jači. Jesam li tužan što nije cijeli općinski odbor prozvao nama ovdje? Jesam. Tužan sam što nije cijeli općinski odbor nama ovdje i nemam problem o tomu pričati. Svi smo danas trebali ovdje biti, iznijeti svoja mišljenja uz međusobno poštivanje, uz međusobno uvažavanje, uz poštivanje i pozicija. Nažalost, moja ruka će ostati vječno pružena i isprika ako sam ikada bilo koga uvrijedio. I Posavini i bilo komu drugom. Znam da bi neki ljudi došli, ali nažalost takav je splet okolnosti, nisu uspjeli. Ali ja se neću odreći ni Posavine, ni Rame. Pokušat ću, nastavit ću razgovarati i vjerujem da će tu uspjeh biti zajamčen. Vjerujem da će tu biti uspjeh zajamčen i da ćemo moći zajedno nastaviti pripremati se za opće izbore. Kroz ovu stranku naučio sam politiku, naučio sam ljude, upoznao sam ljude, svjestan sam odgovornosti koju preuzimam kao predsjednik ove stranke, jer ću uvijek biti cijenjen na način jesam li tamo ili sam tamo. 3 godine sam nekakav predstavnik ne hrvatske opcije, 3 godine sam HDZ-ov čovjek, ja sam čovjek HDZ-a 90, potpuno slobodan, nikom ništa dužan, nikakve političke, ni personalne, ni materijalne obveze prema nikom i siguran sam da samo kao takav uz ove mlade ljude koji će dobiti najveću prigodu možemo ići naprijed. Dakle, mi smo danas izabrali 15 mladih ljudi na različite pozicije i vidjet ćete kad se njima da sloboda, imaju potpunu slobodu i niko ih ograničiti neće, prvo ja pa niko drugi, za njihova slobodna politička promišljanja. Ako je u pojedinom području natjecanje sa HDZ-om BiH, pa kritizirajte ih, upozoravajte ih, jer su krivi i odgovorni. Ako je u drugom području neka druga opcija, njih kritizirajte i borite se da vi dođete u poziciju da donosite odluke. To su ti ljudi koji će imati energiju, koji će imati snagu i koji će moći napraviti rezultat HDZ-u 90, a uz to će uvijek, to znam i siguran sam, biti nacionalni odgovori i neće nikada iskočiti iz nacionalnog kruga kao što smo pokazali u proteklih 15 godina političkog djelovanja HDZ-a 90. To je naša perspektiva, to je naša budućnost. Sve vas pozivam. Pozivam na bolji odnos jednih prema drugima. Na altruizam, na pomaganje, ne možemo svi isto, nemamo svi isto. Nekom treba pomoć da preživi neku kriznu, kratkoročnu ili dugoročniju situaciju. Danas postoje područja u našoj stranci koja imaju takvu mogućnost, koja mogu, zato da bismo sačuvali stranku, da bismo izišli kvalitetno na izbore, da bismo se mogli suprotstaviti svim strukturama kojima nije cilj da mi napravimo rezultat, pa čak i da postojimo, i sa oporbe i sa politika koje su na vlasti, možemo samo ako jedan drugom zaštitimo leđa, ako pomažemo jedan drugom. Do sad je bilo negdje ovako, negdje onako, ali mislim da nakon ovog sabora svi zajedno trebamo dobiti energiju, krenuti naprijed i da ćemo rezultat dobiti onakav kakav zaslužimo. Ako budemo radili, imat ćemo rezultat. Ako se budemo međusobno optuživali i ne radili, nikada taj rezultat napraviti nećemo. A ja vjerujem u ovu mladost, vjerujem u ovu snagu, vjerujem usprkos svima koji su već sahranjivali 90-ku zadnjih 10 godina, pa je nema, pa se prodala, pa je ovakva, pa je onakva. Mi smo opet došli da smo na 70 i nešto vijećnika
da smo na ukupno 100 izabranih ljudi na svim razinama, da smo uvjerljivo druga hrvatska opcija sa ciljem da sačuvamo poziciju koju imamo i da idemo naprijed sa velikim brojem novih i mladih ljudi koji su prepoznali nas kao one koji neće se igrati sa nacionalnim, ali će biti i oporba gdje god moguće biti oporba. A oporba se ne može biti u ovom trenutku ako se ne izmijeni izborni zakon na razini predsjedništva Bosne i Hercegovine. Ako se izmijeni izborni zakon, jer 90-ka će kao i svaki put do sada imati svog kandidata za predsjedništvo, imati čovjeka ili ženu, osobu koja će moći ponuditi kvalitetan program i koja će biti sigurno dobar kandidat. A ako se ne izmijeni izborni zakon, dogovarat ćemo se, razgovarat ćemo i bit ćemo odgovorni. To od nas očekuje naš narod, bar ja tako mislim. Samo u sebe i zajedno doći ćemo do rezultata. Ja vjerujem na ovim izborima da ćemo vratiti i državni mandat, da ćemo biti zastupljeni u Domu naroda Federacije Bosne i Hercegovine, a samim time i u Domu naroda države Bosne i Hercegovine, da ćemo biti zastupljeni u svim županijama u Bosni i Hercegovini i to će nas etablirati kao stranku koja će moći biti dio izvršne vlasti, a valjda nam je cilj baviti se politikom, biti dio izvršne vlasti, pa bit ću potpuno slobodan i dio rješenja i da ćemo na taj način moći razmišljati i o svojim ljudima koji godinama plaćaju cijenu zbog toga što su u 90-ci. Stoga za kraj, najiskrenije hvala svima, prvo što su došli, drugo što su podržali mene i Stipu, što su podržali predsjedništvo i središnji odbor, sve jednoglasno, da ostanemo ne u jednoumlju, nego u suglasju oko naših ključnih političkih poruka, oko naših ključnih politika, oko naše deklaracije koja nam crta okvir kako trebamo politički djelovati i da u ovih 3 mjeseca do nove godine složimo sva stranačka tijela i da od nove godine krenemo u pripremu izbora za koje sam siguran da će se održati zajedno. Ja vjerujem da možemo napraviti rezultat kakav smo nekada imali, da možemo vratiti sve izgubljene pozicije, a ako se promijeni izborni zakon, da nema straha od nametanja volje većeg naroda po broju, nama malobrojnima, ja sam siguran da ćemo biti više nego konkurentni za sve pozicije za koje se bira na narednim lokalnim izborima. Još jednom vam hvala i živjeli.